U ovom videu koji vidite na ekranu predstavili smo trik u Gmailu kako s 2 klika doći do svih mailova povezanih s nekim klijentom. Taj trik uključivao je integraciju Gmaila i aplikacije Tasks, odnosno zadaci. Osim toga, u ovom videu koji vidite na ekranu ukazali smo na moć tablica u Google Docsu. U međuvremenu smo kreirali jedan predložak u Docsu za unos podataka o klijentu. On izgleda ovako. U ovom videu uvodimo integraciju sve 3 aplikacije radi izrade vlastitog CRM sustava. Prvo napravimo kopiju dokumenta temeljem predloška. Idemo na Datoteka, izradi kopiju, promijenimo naziv dokumenta u Klijent X, kliknemo Izradi kopiju. Upišemo neke podatke o klijentu. Sada kopiramo link na dokument. Idemo na Dijeli, kopiraj vezu. Zatvorimo dokument. Sada odemo u aplikaciju Tasks. Pronađemo klijenta X i u detalje ubacimo link. Koristimo Ctrl+V. Dalje, kliknemo na klijent X kako bismo dobili sve mailove od tog klijenta i kopiramo ovaj link. Odemo u Docs dokument i ovaj link nalijepimo na ovaj gumb. Selektiramo gumb, Ctrl+K, Ctrl+V. Sad smo integrirali sva 3 alata. Iz aplikacije Tasks u 2 klika možemo doći do svih mailova povezanih s klijentom X. Ako kliknemo na ovaj link, on nas vodi do svih podataka o klijentu. I ako kliknemo ovaj gumb, dobit ćemo sve mailove izravno iz Docs dokumenta. Želite li još ovakvih trikova? Kliknite like, pretplatite se ili nam pišite.